Hrvatska ulazak u Europsku uniju ne bi smjela plaćati teritorijem, složna je hrvatska intelektualna elita. Mi ovdje ulazimo u nešto što je totalno improvizirano i što je jedan kompromis od početka krivi. To ova gospoda koja su potpisali i naglašam mnogi koji nisu stigli potpisati jer naprosto nismo imali niko vremena to sve pokupimo. Pri tome to je totalna de facto jedna floskula koju šta god odlučio Sabor nije bitno, to je jedna škandal za Hrvatsku. Apel Hrvatskom saboru do sada je podržalo 30 potpisnika, jer kažu ne mogu samo mirno gledati političko ucjenjivanje. Ja nisam euroskeptik, ja imam dokaz. Ja sam sudjelovao u osnivanju Europskog pokreta Hrvatska i dugo vremena sam bio predsjednik tog pokreta. Dakle, ja se bunim protiv nelogičnosti, protiv loše sastavljanih ugovora i dokumenata. Protiv sporazuma o arbitraži u stručnjake ustali su književnici, liječnici, akademici, prozivajući političare. Političari, pa uključujući tu i premijerku i premijera Slovenije, jednostavno nisu školovani, oni nisu sposobni odlučivati o ovakvim stvarima. Politički sporazumi ne smiju prejudicirati pa čak ni sadržaj, pa ni sastav Međunarodnog suda. Do ulaska u Europsku uniju, naglašavaju, Hrvatsku čeka još puno posla. Ljudi koji su ovo predstavili, koji su ovome kumovali, moraju znati da Hrvatska ne može biti zadovoljna statusom kojim su oni predvidjeli i koja ih vodi u jednu posve neravnopravnu poziciju. A nakon hrvatskih intelektualaca i crkve, u raspravu su se uključili i slovenski biskupi. Žalosni su, kažu, što se crkva uopće umiješala u pitanje granice.